Lijep pozdrav svima. U sklopu današnjeg videa pokazat ću kako odrediti koje naše riječi mogu se zapisati pomoću kemijskih simbola. Nadahnuće za ovaj video došlo je iz jedne objave na Facebooku koja se bavila engleskim riječima. Te sam se ja zapitao kako bi to mogli izvesti za naše riječi, to jest kako bi ja to napravio. Malo sam se igrao s tim i riješio sam na dva načina. Danas ću pokazati jedan od njih. Da bi to napravili, prvo nam je potreban popis riječi. Njega sam pronašao na internetu na stranici GitHub. Imam jako dobar popis riječi, to je ova datoteka hrtext624.zip. Ja sam ju skinuo, također je netko uočio problem da jedan redak nije dobro formatiran, pa sam i to popravio i trenutno imam to ovdje. Postoji više popisa naše riječi, a ovaj mi se sviđa zato što uz sve oblike naše riječi je naveden i osnovni oblik. A u ovom dijelu htio bi se pozabaviti tim osnovnim oblikom. Ovdje je sad sve skupa malo kaotično, pa prvo što ću napraviti je izdvojiti taj osnovni oblik. Kopirat ću sve to u Excel. Ima dosta riječi pa moram malo pričekati. I Excel je već odvojio. Znači imamo sve oblike riječi, osnovni oblik riječi. Za ova brojeve nisam siguran što je i imamo vrstu riječi. Mene zanima osnovni oblik pa ću pobrisati ostale. I sad tu možemo vidjeti da se osnovni oblik ponavlja onoliko puta koliko je bilo oblika riječi. Ja želim ukloniti te duplikate, pa ću označiti stupac, otiću na data i na ovo ovdje opciju remove duplicates. Kliknem na nju, stupac A, ok. I on mi je uklonio sve duplikate, ostavio mi je 132.468 riječi. Sad ću uzeti te riječi i kopirati. Notepad++ u novu datoteku. Riječi imam spremne. Dalje što mi treba je popis kemijskih elemenata. Znači da ih sam ne pišem, potražio sam po internetu i opet sam na GitHubu našao u sklopu jednog projekta popis riječi. Uzet ću njega. Kopirat ću u novu datoteku. Sada on je ovdje formatiran za korištenje u programu. Ja želim da mi ostane samo popis, pa ću ukloniti sve što je višak. Ovaj tu dio ću ručno. Ovaj dio ću ukloniti tako da označim, kopiram, stisnem Ctrl F, kažem pronađi mi, zapravo otiću na zamijeni. Znači pronađi mi to što sam označio i zamijeni sa ničim. Kad uzmem Replace All, on će to sve pobrisati. Iduće što želim je obrisati sa desne strane simbola, to je apostrof i zarez. Označim ga, Ctrl F, odem na Replace, kažem pronađi, zamijeni s ničim. Replace all i sada imam simbole, no na kraju još imam višak i simboli su spremni. Znači imamo naše riječi, imam simbole. Prije nego što sad odredimo koje riječi se mogu napisati, pokazao bi ukratko kako bih to napravio, pa ću otvoriti novu datoteku. Zamislimo da imamo simbole, ne znam, ma, imamo simbol ta, i recimo možda simbol i. I sad imamo neke riječi, recimo mama, tata, ima, znači te tri riječi, kao što vidite, možemo napisati pomoću tih simbola. Idemo sad dodati neke druge riječi, recimo mamac. Nemamo među našim simbolima, pa to ne bi trebao pronaći. Napisat ćemo još Tamara, to isto nemamo. I možemo staviti Josip. Znači imamo tri riječi koje možemo zapisati s našim simbolima, imamo tri riječi koje ne možemo. Šta ću sad napraviti? Kako ću odrediti koje riječi se mogu napisati, a koje ne? U ovom slučaju odrediću pomoću nečega što se zove regularni izrazi.
Regularni izrazi služe za pretraživanje teksta. Znači da unutar teksta nađemo nešto što nas zanima. Više manje svi smo navikli na klasično pretraživanje gdje upišemo cijeli pojam ili upišemo početak ili kraj pa onda se na temelju toga pronađe. Regularni izrazi napredniji su oblik pretraživanja gdje mi možemo točno definirati što unutar teksta nas zanima, znači ne neku riječ, nego njezinu strukturu ili strukturu rečenice ili nečega što tražimo. Pa, na primjer, tako možemo reći, pronađi mi u tekstu sve riječi koje počinju sa slovom M i imaju 7 znakova, s tim da treći znak ne smije biti slovo A. Znači, to je jedan primjer pretraživanja. Šta ćemo ovdje napraviti je da ću ja reći da mi pronađe sve riječi koje u sebi sadrže ma, ta i, a pritom ne sadrže ništa drugo. Da bih to napravio, ovaj dio ću izbrisati. Opet idem na find i tu ću definirati. Znači, umjesto normalnog traženja prebacit ću se ovdje na regular expression. Sada mogu pisati regularne izraze. Da mi pronađe ma, mogu pisati ma. Sad kad kažem find next, vidimo on ga pronalazi. Znači, regularne izraze možemo koristiti kao klasično pretraživanje. Da mi pronađe riječi gdje ima ma jednom ili više puta, nakon toga dodam plus. Ovaj znak plus znači pronađi mi dio teksta gdje imaš ma i da se on ponavlja jednom ili više puta. I sada tu tražim, znači imam ovdje. Sad on opet pronalazi ovo ma sama. Ja mu mogu reći gledaj mi samo riječi, odnosno gledaj mi redak po redak. Znači da odeš od početka retka i do kraja retka. Budući da mi imamo jednu riječ u jednom retku, znači reći mu gledaj od početka retka i do kraja retka. Početak redak koristi se znak koji je znak kapa, ovaj, a kraj redka je dolar. Sad smo mi njemu rekli, pronađi mi redak u kojem imaš ma i da se on ponavlja jednom ili više puta, od početka do kraja. I sad kad ja idem tražiti, kaže ne može pronaći samo, da ne može pronaći zato što bih ovo treba ostaviti, ja mislim, u zapad. Prvo sada. Sada pronađe. Znači, pronaše jedino mama. E sad, budući da ja imam tu ma, ta i, ja mogu reći uz ovaj ma, znači da sadrži ma, sa ovim znakom pipe-om kažem da sadrži li ma ili nešto drugo. Nešto drugo je ta, i onda ćemo još jedan staviti i nešto treće i. Sad ovaj izraz koji imamo kaže, uzmi mi redak i gledaj da u njemu je sadržaj takav da ima ma ili ta ili i. I da se jedno od toga troje ponavlja jednom ili više puta. Sad kad uzmem find next, nalazi mama, tata, ima. Ostale tri riječi ne pronalazi zato što ne ispunjavaju ovaj uvjet. Sad ja mogu isto prijeći na mark, kaže mark all. Close, on će mi označiti sve riječi koje taj uvjet zadovoljavaju. I sad taj pristup ćemo primijeniti na naš slučaj. Ovo sada mogu zatvoriti. Prvo što ću napraviti, budući imamo velika mala slova, pretvorit ću sve u male slova. Označim tekst, desni klik, lowercase. Sad su sva slova mala slova, to će nam pojednostaviti. To će isto napraviti i za simbole. Lowercase. I sada onaj izraz koji smo vidjeli jednostavno za tri simbola, napravit ću za sve ove simbole. Prvo ću sve njih odjeliti pomoću pipe-a, one, recimo, one okomite crte. Znači uzet ću find, prebacit ću se na ovo extended pretraživanje, gdje mogu ove posebne znakove koristiti. I ovaj kosa crta N znači prijelaz u novi red. I šta ću ja sad napraviti? Otiću na replace, reći ću pronađi mi prijelaz u novi red i zamijeni ga sa pipe-om. Visokom okomitom crtom.
Sad kad uzmem replace all, on mi je to zamijenio. Aha, a nije zamijenio zato što prijelaz naš sastoji se od dva znaka. Sastoji se od ovoga backslash n i backslash r. Onda njega ću zamijeniti sa ovim. Replace all i sada mi je sve u prvom redu. Sad ovo što ste vidjeli, znači sustavi imaju tri načina pisanja prijelaza u novi red. Da to usput objasnim. Znači imamo backslash n, to je jedan od znakova. Mi ga ne vidimo, recimo sada tu još nešto napišem, taj znak backslash n postoji. Vidite, kad ja označim tekst, ovo nevidljivo što je označeno je zapravo znak prijelaza u novi red. A idući znak koji imamo je backslash r. I onda neki sustav, neki sustavi koriste jedan znak, neki drugi, neki kombinaciju oba. Eto, to malo usput. Sad se vratimo na ovo što radimo. Znači imam sve naše simbole. Ako se dobro sjećate, na početak moram staviti kapu. Onda simboli idu u zagradu. I onda ide plus i dolar za kraj retka. I to je naš izraz koji ću ja sada kopirati. Vratit ću se na ovaj naš popis teksta. Uzet ću find. Prebacit ću se na regularne izraze i stavit ću taj izraz. I sad ću uzet mark. I uzet ću mark all, a prije toga ću uzet opciju bookmark line. Sad kad uzmem mark all, on će proći, kaže pronašao je 12416 koji se poklapaju. Recimo AC, ACC, IS. Znači, to su riječi koje on je pronašao. Sad te riječi mogu izdvojiti tako da odem na opciju search, bookmark i uzmem copy bookmark lines. I sad odem u novu datoteku i uzmem paste i on je sada izdvojio te riječi. I to je to. Sad da možda rezimiram. Znači, koristio sam regularne izraze, uzeo sam naše riječi, napravio sam datoteku tekstualnu gdje svaka riječ se nalazi u svome retku i onda sam pomoću regularnih izraza potražio riječi koje se mogu napisati pomoću kemijskih simbola. Kemijske simbole sam na isti način u drugoj datoteci izdvojio i od njih sam napravio regularan izraz. Eto, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Hvala na gledanju.